Jedno od imena koje će biti uklesano u spomen kapelu je Milić Lazić, koji je poginuo u Maglaju 94. godine. Nije lako njegovoj porodici, naročito sinu, koji je kroz suze rekao da mu mnogo znači što će ime njegovog oca i ostalih srpskih junaka podsjećati sve na zločin koji se dogodio nad srpskim stanovništvom na području Vozuće. Mnogo nepravde učinjeno. Teško to boli. Puno boli. Trebalo bi puno toga da se zna, da se vidi, dokaže. Ali teško, kako vidim, teško, kao za srpski narod je to teško dokazati. Radenko Matičić kaže da je ostao bez velikog broja članova porodice. Poginuli su mu brat i njegov sin. Njihovi posmrtni ostaci ni dan danas nisu pronađeni. Izgubio je, kaže, još rođaka, komšija. Bolna su sjećana zbog kojih nema želju da se vrate u rodne Mediće. Živi danas u Vukosavlju. Nerado se sjećam i Lokvi. Nerado se sjećam i Gore Klupa. To gdje smo sve stradali, vam stric mi poginu, zet mi poginu, rođaka dva poginula. U poti hrama Svetog Đorđa u Stogu gradi se spomen kapela posvećena Svetom Jovanu Krstitelju. U nju će biti uklesana imena 1560 srpskih žrtava sa manastirske Stoške parohije ubijenih u Drugom svjetskom ratu te 459 stradalih u odbrambeno-otadžbinskom ratu. Na ovom mjestu, vidite ovdje gdje se pravi ova spomen kapela, eshumirana je masovna grobnica gdje smo izvadili 21 tijelo. Je ovdje bilo u vrećama iz ove masovne grobnice, od kojih je 17 bilo obezglavljeno. Temelji kapele su osveštani, gradnja se nastavlja, obezbeđeno je 80% sredstava. U ovu borbu za pravdu Srba sa ovog područja uključile su se institucije Srpske i kabinet predsjednika Srpske. Da se nikada i nikada više ne ponovi srpskom narodu stradanje koje se dešavalo u prethodnom tragičnom sukobu, koliko institucijama Srpske je stalo da istina dođe na vidjelo, a doće kad tad, najbolje govori i činjenica da je i sam predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik uzeo učešće u izgradnji ove spomen kapele koja će uvijek podsjećati na istinu i stradanje srpskog naroda. Mali je broj srpskih povratnika na područje Vozuće i u naselja u dolini rijeke Krivaje. Obnovili su kuće, ali ne žive u njima. Obilaze ih redovno. Kažem, dolazimo. Svako 15 dana tu imamo malo povrćalja, imamo kuću obnovili. Niti sam prodala, niti ću prodati. Imam dva sina. Ovo što ima na bivše 4 parohije koje ja držim, to je malo naroda, to su uglavnom stariji ljudi. Bivše 4 parohije, 50 i nešto kvadratnih kilometara i ima manje od 180 domaćinstava. Prosjek dvoje. Za više od mjesec dana opet će se Srbi okupiti na istom mjestu na obilježavanju 29 godina od masovnog stradanja Srba iz Vozuće, naselja u dolini rijeke Krivaje i sa južnog dijela Ozrena. Vozućani su masovno stradali od 10. do 24. septembra 1995.